Po drugi puta ove godine u Lepoglavi su podijeljene potpore i prigodni pokloni najmlađim građanima. 10 dječaka i 9 djevojčica starosti svega nekoliko mjeseci sa svojim su majkama posjetili gradsku vijećnicu u Lepoglavi, gdje su ih primili gradonačelnik Marijan Škvarić i njegov zamjenik Hrvoje Kovač. Osim ugodnog druženja ispunjenog dječjim osmjesima, susret je bio prigoda za podjelu potpora najmlađim stanovnicima UNESCO-va grada. Itekako smo svjesni da taj svečani trenutak i lijepi trenutak u svakoj obitelji je i malo i težak zato što u tom dijelu treba i najviše financijskih sredstava. U tom dijelu je grad odlučio da tim mladim obiteljima treba i želi pomoći. Majke su tako uz prigodne poklone dobile 1000 kuna za prvo, 1500 za drugo ili 2000 kuna za treće i svako sljedeće dijete u obitelji. Majke su se složile da svaka pomoć dobro dođe jer mjesečni troškovi su veliki. Mislim da je negdje oko 1000 kuna, pelene i to, da je tako negdje cifra. Znači ova svota onda dobro dođe? Da, svakako. Ovo mi je prvo dijete? Drugo. Znači dobili ste koliko? 1500 ovaj put. Grad Lepoglava za mlade je obitelji pripremio niz programa kojima im želi pomoći i financijski ih rasteretiti u najveselijim trenucima. Istovremeno smo donijeli odluku da svoj djeci koja je potrebna dodatna prehrana i to na odluku nadležnog liječnika, svakoj takvoj obitelji dajemo do 6 mjeseci starosti djeteta i 5 kutija hrane mjesečno. Također im omogućavamo da budu prisutni i mnogim seminarima, radionicama i predavanjima koje organiziramo u okviru Doma kulture, odnosno Tkica. Susret s gradonačelnikom ove godine održan po drugi put, a do kraja godine bit će upriličeno još nekoliko druženja. U okviru ovog programa iz gradskog se proračuna godišnje izdvaja oko 150.000 kuna. Ja kao gradonačelnik mogu reći da me je to najdraže ako je taj iznos sredstava koji smo predvidjeli možemo više struko probiti. Ja kao gradonačelnik ćemo sigurno osigurati ta sredstva i evo i sve mlade obitelji sam pozvao da se vidimo iduće godine. A da bi se gradonačelnikova želja mogla i ispuniti, pokazuje podatak da je ove godine potpore dobilo već 50-ak beba, a nakon dugo vremena sve su grupe u Lepoglavskom vrtiću bile popunjene.